uopće nije lako tako živjeti sad dok nemam nekakav sustav, dok nemam kuću, dok nemam kuhinju, dok nemam pipu, nemam u kući, idem do izvora po vodu, perem se u potoku isto, ne koristim ni pastu za zube i šampone sam isto prestao koristiti. Bojim se, ne mogu reći da se ne bojim i svih tih, pogotovo po noći kad se, pa to je živa, šuma je totalno živa, pogotovo po noći. Sve je šuška, sve je puno života, ali savladavam strahove, suočavam se sa strahovima. 200 km dalje u Rugvici kraj Zagreba žive njegova majka, sestra i djevojka. Mislila sam da razmišlja o tome otići na neko vrijeme. Idu lijepi dani, pa ide na vikend, na tjedan, ovako, onako. Kad je rekao baš živjet. Svašta mi je prolazilo kroz glavu i plakali smo se, i ja i njegova cura. Na početku mi to bilo jako čudno, da, čudno i nisam se mogla baš s tim pomiriti. I koliko god je zastrašujuće i teško biti sam u šumi, biti s puno ljudi njemu je još teže. Uhvati me neka anksioznost, osjeća se kao da će se srušiti. Da, baš mi je užasno među ljudima. Priroda me smirila puno. Puno sam smireniji što sam bio prije, kažem, poboljšao mi se sluh, poboljšao mi se njuh, intuicija i totalno sam se nekako, osjećam se više kao čovjek, kao životinja, ali kao čovjek. Život u šumi, takozvani off-grid način života, sve je popularniji. Ivor Kos inspiriran je pionirom ovog pokreta u Hrvatskoj Nikolom Borićem, koji je luksuzan život zamijenio minimalističkim još 2015. godine. 21-godišnji Ivor tek je na početku svoje priče. Završio sam graditeljsku tehničku školu, išao sam 4 godine u školu i nakon toga sam mislio da trebam ići na faks, to nisam mislio ja, nego svi oko mene su mi jednostavno govorili da moram ići kao svi ostali, završiti faks, zaposliti se, raditi 8 sati dnevno i umrijeti. Većini ono normalno i uobičajeno, njemu je bilo oduvijek potpuno strano. Mama, mogu ja danas taki lijepi dan ostati doma, sve ću ti pomoću ti oko drva, napravit ću ti što ću sam da ne idem u školu. Znači škola onako, nikad ga nije baš privlačila, ali forsali smo da osnovno pa šta će biti. Uvijek bi tak sjeo negdje u dvorište, na travu, macu, u krilo. I onako zamišljeno meditirao, razmišljao, tako da to ga smiruje vjerovatno. Roditelji su u početku bili šokirani njegovom odlukom, no vrlo brzo postali su mu najveća podrška. Trudila sam ga se shvatiti koliko god ja to mogu, naravno da mi nije bilo drago na prvu, ali opet kažem, drago mi je da živi svoj život, da je sretan, ispunjen, živ, zdrav, zadovoljan. I sva sreća nisam upao na faks i onda sam počeo raditi, radio sam 2 godine i vidio sam da to ne vodi nikud. Počeo sam štediti novac, pripremati se, skupljati znanje, skupljati alat i donio sam odluku i otišao sam u šumu. Lani je krenuo u avanturu života. Sad ovih par mjeseci mi je super sam da se malo sredim, da se umirim jer sve u glavi lupa, kako da to kažem. A zašto? A zato jer taj ubrzani život, cijelo vrijeme nekakve misli prolazi kroz glavu bez razloga, šta će biti ako ovo napravim, šta će biti ako ne napravim, šta će biti, cijelo vrijeme nekakvi nebitna razmišljanja. Najteže je bilo krenuti od nule. Bez praktičnog iskustva, ali s puno znanja, počeo je prikupljati stvari koje će mu biti dovoljne da preživi u šumi barem prvih nekoliko mjeseci. U startu nisam imao plan, znao sam da moram dati otkaz, uštedio sam koliko sam mogao, znači radio sam po 12 sati praktički bez slobodnog, skupljao sam boce i sve to, da jednostavno uspijem uopće nabaviti taj materijal, zalihu hrane i sve to. I kaže, nije ovo nikakav hir. Od malena se povlačio u prirodu, a više od ljudi zanimale su ga životinje. Ideja je prerasla u realizaciju zahvaljujući susjedi. Htjela me odgovoriti i rekla je sad ćeš ti vidjeti šta je divljina i otfurala me tamo. To je znači 18 km makadama i još 3 km pješke po nepristupačnom terenu u najvećoj mogućoj divljini. I ona me htjela odgovoriti kao kad vidiš šta je prava divljina, divlje svinje, životinje, sve živo. I ja čim sam došao tamo rekao sam to je to, meni je to bilo super i rekao sam to je moja lokacija. I postavio sam šator usred šume i tak je došla noć, naravno nisam spavao. Stavio sam šator baš pored puta gdje prolaze divlje životinje, to sam tek ujutro vidio, baš autocesta za divlje životinje. Ni prva neugodna noć nije ga obeshrabrila. Naprotiv, bio je još odlučniji i ustrajniji da se snalazi sam usred šume kako god zna.
falilo mi je sna kako se nisam naspavao već tih 2-3 dana, pa sam si nekak ogradio šator sa nekim šiljcima, našao neku lokaciju gdje mi je oko mene nekakva stijena, čisto da, ne znam li to pomoglo protiv nekih eventualnih životinja koje me ne bi ni napale, ali opet bio sam psihički mirniji i tu noć sam se naspavao. Molio je da ne otkrivamo lokaciju na kojoj se nalazi. Zemlja nije njegova, ali kaže dobio je dopuštenje da slobodno ondje živi. Potvrdio nam je to i vlasnik koji pred kameru nije želio, ali je oduševljen Ivorovim izborom. Ovo je, kaže, privremeno rješenje. Planuje čim prije pronaći lokaciju i kupiti svoj mali komadić zemlje. Kad će mi trebati novac za nekakvu kuću, otvorit će se nešto i zaradit ću točno koliko mi treba, ni više ni manje i to će se otvoriti. Ja trenutno ne znam kak, ali znam da budem, neće se, paše mi sneva. Tak imam osjećaj, tak se do sad sve događalo i dosta je teško tak razmišljati. Znači trenutno nemam ništa, a planiram kupiti, a tražim zemljište. To je dosta ludo, ali znam da će se nešto dogoditi. Njegovi planovi nisu posve pustinjački. Radi on to i zbog obitelji. Djevojka koja mu je u svemu velika potpora, sada umjesto s njim boravi kod njegove majke. 21-godišnja Emanuela naime studira Tehnološko-tekstilni fakultet u Zagrebu i koliko god je nekad sanjala o takvoj životnoj sredini, ipak joj je draža ona dalje od ljudi. Znate, ljudi na načinu izgleda osuđuju i jednostavno nas gledaju drugačije, a dok, na primjer, ti ljudi koji su u šumskim zajednicama i sve to, koji su istog razmišljanja, cijene i razmišljaju izvan kutije, jednostavno i drugačije. Sve više govori nam Ivor mladih poput njega koji žele živjeti s manje stresa, više u skladu s prirodom. Onih koji žele promjenu, pa čak i drastičnu poput njegove. Nije da sam razočaran, nego više to gledam sa nekakve preventivne stvari. Mislim, ja imam 21 godinu i nisam doživio da sad radim 20 godina neki posao koji ne volim pa idem u penziju. Znači ne želim zagađivati prirodu putem tim, želim se što manje voziti s autom i želim se najbitnije stvar posvetiti sebi, znači svom duhovnom razvoju, da uopće vidim, evo ja još sad prošlo dosta malo vremena, ali sve ravno ću vidjeti uopće koja je cijela poanta i šta dalje trebam raditi. A na samom koncu mi je cilj da pomognem drugim ljudima. A to je probuditi ih, osvijestiti, jer ako ništa drugo, posljednjih nekoliko godina pokazatelji su koliko čovjek negativno utječe na prirodu. Ovo je svačija šuma, ali definitivno životinje koje ovdje žive duže od mene, imam veliko poštovanje prema njima. Svjestan je da nikad neće biti 100% samoodrživ, ali ipak plan mu je maksimalno ovisiti o sebi, onome što uzgoji, ali i drugima koji žive sličnim načinom života. Prva stvar koju sada planira je pronaći mali komadić zemlje i izgraditi kuću prije zime, jer u šatoru neće moći. Ja mislim kad napravim svoju kuću, ja mislim da je to posebna energija. Kad napraviš svoju kuću sa pozitivnim ljudima, s pozitivnom energijom i svaki komad te kuće znaš da si ti napravio, znaš da je odavde sa lokalno, znači da je zemlja odavde, da nisam dovozio materijal od svuku, znači ako razumijete to je nekakva posebna energija. Sad sam napravio svoj baš kuhaču improviziranu od drva i ne znam zašto je jednostavno posebna energija, jest sa tim. I isto tako planiram raditi svoje posuđe, svoj namještaj. A kada u tome uspije, želi stvoriti pravi dom sa svojim voljenima. Moram, nema mi druge, jednostavno moram sad se ubaciti u tu priču, da mu pomognem i da on meni pomogne i da si pomažemo međusobno i sa vrtom i sa biljem i sa svime. Ako će biti mjesta za mene, ako bi to njima pasalo, ja se vidim u tome da kako godine idu, zasigurno više u prirodi i koliko im ja mogu pomoći nego u nekom drugom smjeru, da. Kao što priroda pozitivno utječe na Ivora, tako i Ivor utječe na baš sve oko sebe. Ja mislim da ta nekakva hrabrost ti jednostavno daje tu energiju, daje ti čuvate, kaj znam. Ako imaš muda da odeš u šumu, u Srednjiček sam i sve to, pa znači sve sile svijeta će te podržati, 100%. Jednostavno vjerujem da je tako, 100% je tako. Off-grid način živi sve više ljudi u svijetu. Sve je više zajednica kojima je cilj uzgajati svoju hranu, čuvati prirodu, živjeti u skladu s njom i na kraju krajeva biti bolje osobe. Nekima se njegov izbor činio čudan, pa i sulud, ali kao što i sam kaže, njemu a i mnogim drugima je idealan. Jer to je sve što mu treba, mali dio prirode u kojemu će živjeti baš onako kako to on želi.